Bilo je to odlično, prije svega druženje, a onda i natjecanje koje je okupilo 12 ekipa. U njima je ukupno nastupilo 88 sudionika, dok su ekipe bile izmiješane s muškarcima i djevojkama. Među njima su bile i dvije ekipe djelatnika veleučilišta. Tako je u jednoj ekipi bio predsjednik sportske udruge studenata veleučilišta Hrvoje Sivrić, dok je drugi sastav djelatnika predvodio dekan Josip Jukić. Sastavni dio učenja je i sport. Prema tome, meni je osobito čast što sam među svojim studentima i da svi podržavaju makar ovaj dio sportske aktivnosti. Ne borimo se za rezultat, ali ipak ima neku dozu takmičarskog duha. I naravno, najbolji treba i pobijediti. Natjecanje se u prvom krugu odvijalo na način da je u jednoj ekipi bilo najmanje 4, a najviše 10 igrača, koji su bacali samo u pune 4 puta po 40 hitaca. Nakon toga su 4 najbolja sastava ostvarila plasman u finale, u kojem se igralo prema propozicijama prve Hrvatske kuglačke lige. Dakle, 4 puta po 30 hitaca, te po 15 u pune i 15 u čišćenje. U natjecanju su sudjelovali svi oni koji su se željeli okušati u ovom sportu, dok je tu bilo i onih koji su se aktivno bavili raznim drugim sportovima, poput Danijela Terzića, koji je nastupao za nogometaše Mladosti iz Cernika. Meni je samo natjecanje zanimljivo, a po odazivu i po atmosferi smatram da je vrlo uspješno. I smatram da bi trebalo biti više takvih aktivnosti za studente, jer stvarno dosta je slab studentski život u Slavonskom Brodu. Budući da sam iz Giletinaca kraj Cernika, što je nekih 60 km odavde, prvu godinu sam stanovao u Brodu i drugu sam krenuo stanovati tu, ali nažalost cimer mi se iselio, ispisao se s faksa, tako da sad i ja putujem i upoznajem neki novi način studentskog života. Tijekom godine sportska udruga studenata veleučilišta u Slavonskom Brodu ima svoja redovna natjecanja u malom nogometu, odnosno futsalu, pa odbojci, košarci, stolnom tenisu, šaku i odbojci na pijesku. Tako je ove godine i stigla prva povijesna medalja za veleučilište u Slavonskom Brodu, i to treće mjesto košarkašica, koje su nastupile na glavnom trgu u Puli u igri 3-3. U ekipi su bile Ana Božić, Marijana Drmić i Andreja Đuzel. Pa iskreno, ja sam prvi puta išla na takvo natjecanje i mi smo se borile kao ono, ajde idemo, kao vjerovali smo u sebe jer smo bile jake, ali rekao idemo. I ta Ana Božić i Marijana Drmić baš su bile odlične i one su mene podržale, pošto su one već bile, ja sam prvi put. I na kraju otišle i eto, osvojile ono, na svu sreću to treće mjesto i odlično je bilo. Sve, ono, svi su oduševljeni s nama i svaka, ono, ja nam kažem svaka nam čast. Tradicionalno druženje na kuglani svih studenata i profesora je odlično zamišljeno, te je preraslo u jednu lijepu tradiciju koja traje već četvrtu godinu za redom. Mi uvijek jedva čekamo ovakva okupljanja, zato što su to okupljanja u kojima sudjeluju i studenti i profesori zajedno, i to je jedna od posebnosti našeg fakulteta, jer svi surađujemo i izvan predavanja i bude nam zanimljivo i svi uživamo. Bitno je da se mi zabavimo, nekad pobjedi neko, nekad neko izgubi i super. Ovo zapravo je naš predbožićni turnir u kuglanju i mi tako obilježimo kraj godine, usput se zabavimo i svi zajedno družimo. Pa veleučilište ovog trenutka nema svog prostora, prema tome koriste prostore drugih ustanova u gradu Slavonskom Brodu, a ovo je jedna prilika da svi u jednom trenutku budu zajedno, da se malo druže, da se osjeti jedan sportski duh i naravno približavanje studenata jedni među drugima, a i profesora i studenta, to su nastavnike studenta. Na kraju natjecanja prvo mjesto i naslov pobjednika osvojila je ekipa bilinogojstva s prve godine, dok je drugo mjesto pripalo djelatnicima veleučilišta, odnosno ekipi u čijem je sastavu bio Hrvoje Sivrić, zajedno s predavačicama, asistenticama i pročelnicama. Do treće pozicije probili su se studenti menadžmenta s prve godine. Nakon natjecanja uslijedio je društveni parti uz odličnu atmosferu.